dobra večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti i mreže TV Zagreb. Kiša koja neprestano pada posljednjih dana ponovno uzrokuje probleme s poplavama diljem Hrvatske. Najkritičnije je u Hrvatskoj Kostajnici i Jasenovcu, gdje je vodostaj Save prešao psihološku granicu od 800 cm. Mještani strahuju da će se ponoviti scenarij od ožujka prošle godine, kada je Sava bila iznad 900 cm, na snazi su izvanredne mjere obrane od poplava, a Jasenovac je obišao i hrvatski premijer Andrej Plenković. S obzirom na povećane vode koje dolaze iz Bosne i Hercegovine, iz Une, Sana pa Una, ovdje je očito sada malo situacija takva da se planira napraviti obrana na razini od skoro 920 cm. Lani je bilo rekord u zadnjih 50 godina. U ovom trenutku ta vrsta prijetnje nije još na toj razini i zato je dobro da su poduzete sve aktivnosti, a dobili smo i cjelovitu informaciju o tome što se sve učinilo u Hrvatskoj Kostajnici kao i u drugim općinama s obzirom na povećane vodostaje, ali evo mogu reći da je zajedničkim naporima i župana i svih drugih službi uz potporu i nadležnih ministarstava za sada je situacija pod kontrolom. I ovdje na području Jasenovca, evo gdje očekujemo najviši vodni val kroz dan dva, koji bi trebao biti negdje na 850 cm maksimalno, ali ovdje smo spremni za obranu, kao što je rečeno, na 920 cm. Informirali smo ga i oko stanja u Hrvatskoj Kostajnici, gdje je bilo najteže stanje jučer ujutro i tijekom noći, gdje je evo Una dostigla jedan visoki vodostaj, ovog trena je to na 460 cm, ona lagano stagnira, ali taj vodostaj će ostati još uvijek na toj razini. Po prvi puta obranjena je Hrvatska Kostajnica, ni jedna kuća nije poplavljena. Moram reći da na području općine Jasenovac ima oko preko 100 km branjenog područja, da je na vrijeme uz pomoć Hrvatskih voda i svih onih institucija na vrijeme se počelo sa pripremnim radovima, da ono što je i prvo i napravljeno, to znači da su u naselje Mlaka odveženo sve što je potrebno za obranu toga naselja. Karlovčani, ali i stanovnici drugih mjesta na obalama Kupe, Korane i Mrežnice mogu odahnuti. Prošla je opasnost od poplava većih razmjera, vodostaj svih rijeka je u opadanju, čemu će pridonijeti i prestanak kiše. U stanovnike poplavom ugroženih naselja, samo u Karlovcu u obrani od poplava, sudjelovalo je 160 vatrogasaca. Iako je glavna prijetnja koja je dolazila proteklih dana s rastom vodostaja svih karlovačkih rijeka prestala, i dalje su u tijeku dežurstva te se pazi da voda ne prodre tamo gdje je vodostaj još uvijek visok. U karlovačkom naselju Logorište opasnost je prošla od nabujale Korane. Spas od vodene stihije bile su ove boks barijere koje su uspješno zaustavile prodor vode, tako da je poplavljeno svega nekoliko kuća i drugih objekata. Trenutno je situacija takva da je proglašavanje izvanrednog stanja na području sliva rijeke Korane na štićenim područjima koje su definirane ovim boks barijerama, znači područja Logorišta, Mostanja, Turnja, Mekušja. Imamo angažirane snage koje su u fazi aktivnosti praćenja prodora vode, odnosno praćenja zaobalnih voda i prepumpavanje tih zaobalnih voda preko tih boks barijera koje smo tijekom jučerašnjeg dana izgradili, kada je bilo angažirano maksimalni broj snaga na terenu, znači u jednom trenutku 165 pripadnika operativnih snaga je bilo na terenu. Vodu je u poplavljenim karlovačkim naseljima prepumpavalo čak 50 pumpi. Zbog poplava neprohodna je cesta D36 od naselja Koritinja prema Šišljaviću i Donjoj Kupčini, te u Gradecu Pokupskom i Lijevom Središkom. Zbog izlijevanja Mrežnice otežan je promet i na Dugoreškom području. Poplavljeni su i kampovi u Mrežničkom Brigu. Bila je otežana i opskrba stanovništva osnovnim živežnim namirnicama u mjestima gdje je zbog izlijevanja Mrežnice bio prekinut cestovni promet.
Obranu kuća i naselja od prodora vode ometali su često kanali za čije postojanje vatrogasci nisu znali, a napravili su i sami vlasnici zgrada. To smo dosta utvrdili, znači na dosta lokacija, da slivne vode iz oborinske, znači oborinske odvodnje iz dvorišta završavaju kanalima za koje mi nemamo određene spoznaje. Na tim kanalima, na tim cijevima, ljudi bi sami morali ugraditi određene zapornice, zaporne ventile. To nisu iznosi od kojih boli glava. Znači, radi se o par sto kuna, iznose koje moraju uložiti u svoju infrastrukturu ili nas izvijestiti da tu infrastrukturu na vrijeme zabrtvimo. U protivnom, kad dođe povišeni vodostaj kroz tu infrastrukturu, znači koja je nekontrolirana i reći ću nepoznata za nas, ulazit će u prostore stambenih jedinica, gospodarskih jedinica i stvara nam probleme. Znači, tu bi molili da se ljudi sami aktivnije uključe i kao sustav civilne zaštite pomognu susjedu. Stanovnicima poplavama ugroženih područja do sada je podijeljeno 18.000 vreća napunjenih pijeskom kako bi napravili zečje nasipe i zapreke od manjih prodora vode. Vodni val je prošao kroz Karlovac bez većih posljedica. Istodobno su poplavljene i velike poljoprivredne površine pod usjevima, pa će se takve štete tek utvrditi. Prema prijedlogu gradonačelnika Popovače Josipa Miškovića, na području tog Moslavačkog grada, početkom listopada ove godine mogli bi se održati izbori, i to za vijeća mjesnih odbora. Naime, većini vijeća mjesnih odbora s područja grada Popovače istekao je mandat, pa je vrijeme da se izaberu njihovi novi sazivi. Građani Popovače, osim što će ove godine, kao i ostatak Hrvatske, imati izbore za Europski parlament, imat će još jedne izbore. Naime, s obzirom da je istekao mandat članovima većine vijeća mjesnih odbora, Popovača ove godine treba održati i te izbore. A upravo datum njihova održavanja zanima i popovačke vijećnike, među kojima je i Daniel Sučija. Molim da mi kažete kada planirate raspisati izbore za mjesne odbore. Mi smo o tome podobnije razmišljali, ali prijedlog moj je bio da to bude prvi vikend u 10. mjesecu. Gradonačelnik Mišković dodao je kako će grad izbore za vijeća mjesnih odbora raspisati u zakonskom roku, te da ih nisu namjeravali provoditi paralelno uz europske izbore. Dolazi ljeto, želja nam je da si ostavimo vremena da to pripremimo. Naime, mandat vijećnicima, to jest predsjednicima mjesnog odbora, istekao je negdje u 12. mjesecu, ovisno o datumu formiranja, jer smo u različita vremena formirali mjesne odbore. Smatram da evo tih par mjeseci nije utjecalo na nekakav značajnije probleme u mjesnim odborima. Nadam se da tih 8-9 mjeseci koliko će proći, u stvari 10 mjeseci koliko će proći do novih izbora, neće značajno utjecati na rad mjesnih odbora. Mišković je dodao kako su stari sazivi vijeća mjesnih odbora nastavili s radom, i to bez naknade, što je pravi pokazatelj da im u prvom planu nije novac, već dobrobit za širu zajednicu. Izbori za vijeća mjesnih odbora svakako će se održati ove godine, zaključio je gradonačelnik Mišković. U Velikom Trgovišću proslavljen je dan općine koji pada na rođendan doktora Franje Tuđmana, koji je rođen u tom mjestu. Prije početka svečanosti položeni su vijenci kod njegove spomen kuće, te na spomeniku ispred zgrade općine. Svečana sjednica održana je u Domu kulture uz veliki broj uzvanika. Polaganjem vijenaca na spomenik Franji Tuđmanu kod njegove spomen kuće te na središnjem trgu u Velikom Trgovišću je počelo obilježavanje dana općine Veliko Trgovišće. Preko 80 djece na čekanju u dječjem vrtiću Rožica, znači vrlo, vrlo ozbiljnu situaciju, alarmantnu situaciju ovdje u Velikom Trgovišću. Veseli me činjenica evo što su Veliko Trgovišće mlade obitelji prepoznale kao ugodno mjesto za život, što se doseljavaju, što u proteklom razdoblju imamo dosta građevinskih dozvola, što smo morali prostornim planom predvidjeti neke nove ulice, i iskreno se nadam da će se taj trend i nastaviti. Uz dječji vrtić realizirano je mnoštvo projekata. Jedan od važnijih je gradnja mrtvačnice kod groblja u Velikoj Erpenji, ali i širenje mjesnog groblja u Velikom Trgovišću. Također se radilo i na cestama.
U proteklih godinu dana imali smo dosta asfaltiranja nerazvrstanih cesta, pa ću spomenuti evo ovu koja je financirana i sredstvima EU, znači Družilovec Sveti Juraj. Uz to gradili smo nerazvrstane ceste u Domahovom, Brožićevskoj, Zvuri, Veliko Trgovišće, ulica Kontrec, Marec, Franje, Družilovec, Sveti Juraj, Dubrovčan, Perović, Brijeg, Ravnice, prilaz Musić, Vilanci, prilaz Žigman, Dubrovčan, prilaz Bogović, jezero Klanječko, Balonaši. U tijeku smo sa asfaltiranjem jedne velike dionice u Domahovom. U ime svih načelnika i gradonačelnika skupo se obratila gradonačelnica Zlatara Jasenka Anguštan-Pentek, koja je istaknula zajedničke težnje. A razvoj svakog našeg mjesta i grada nije razvoj samo pojedinačni, nego i cijele županije Krapinsko-Zagorske. Jer svi mi razvojem naših mjesta i gradova doprinosimo razvoju, gospodarskom prosperitetu i turističkoj prepoznatljivosti naše bajke na dlanu. Svečanoj sjednici prisustvovali su mnogi dužnosnici s državnog vrha, a izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora bio je Žarko Tušek. Razgovarajući, a vezano upravo na rođendan predsjednika Tuđmana sa Robertom, donijeli smo odluku da ćemo raspisati zajednički natječaj za izradu suvenira koji će svakog posjetitelja rodne kuće prvog hrvatskog predsjednika podsjetiti na Veliko Trgovišće, na Trgovišće i predsjednika Tuđmana i da sobom može odnijeti taj poklon. Na svečanoj sjednici su uručena i općinska priznanja zaslužnim građanima te institucijama. Potpredsjednik Vlade i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić prisustvovao je potpisivanju 94 ugovora za ulaganja u fizičku imovinu iz mjere 4. Ukupna vrijednost potpore projektima iznosi 131 milijun kuna, dok je ukupna vrijednost ulaganja 239 milijuna kuna. Ministar je napomenuo kako su svi stočari prošli na natječaju jer će povećati alokaciju, te ih zamolio za strpljenje. Ukupno 94 ugovora za ulaganja u fizičku imovinu iz mjere 4 potpisali su hrvatski poljoprivrednici. Unutar mjere 4 nalaze se podmjere koje se tiču peradara i stočara, a radi se o ulaganju u fizičku imovinu. Podmjera 412 za zbrinjavanje stajskog gnojiva te 413 i 422 za korištenje obnovljivih izvora energije u primarnoj proizvodnji, ali i u preradi. Ukupna vrijednost svih projekata je 239 milijuna kuna, a potpora iz programa ruralnog razvoja oko 130 milijuna kuna. Radi se o najvećoj mjeri u okviru ruralnog razvoja. Ukupna vrijednost svih tih investicija je preko 3,5 milijarde kuna. Isplate idu dosta dobro, 1,5 milijarde kuna već je po tim zahtjevima, odnosno tim projektima isplaćena. Natječaj će naravno biti još i ove godine. U drugoj polovici očekujemo natječaje za, isto također, za obnovljive izvore energije za korištenje i u primarnoj, a i u preradi. Biće natječaj za u okviru četvorke i za tip operacije 4.1.1. Govorimo o sektoru tovnog govedarstva. Bit će natječaja u preradi za mjeru 4.2.1 za mikro, male i srednje proizvođače. Za velike u ovoj godini neće biti natječaja za ovu mjeru, naglasila je Copić, a da će svi stočari koji su se prijavili na ovu mjeru dobiti novac, izjavio je ministar Tolušić. Znači svi stočari koji su se javili na ovu mjeru, znači i mali i veliki, a koji su sad bili ispod crte, povećat ćemo alokaciju i svi će proći. Znači stočarstvo, peradarstvo i mali i veliki. Ono što mi je iznimno drago da imamo puno prijavljenih stočara, na ovom natječaju znači postoji veliki interes za stočarstvo, pogotovo u sektoru mljekarstva. Nadam se da to znači da se sektor oporavlja, prema tome imamo dovoljno dobrih argumenata da povećamo alokaciju i to opravdamo pred Europskom komisijom. Ministar je istaknuo i kako isplata potpora službeno kreće 20. svibnja, no možda postoji mogućnost da se isplatama krenu i ranije, već u petak 17. svibnja. U povodu Međunarodnog dana obitelji, Grad Zagreb, Gradski ured za zdravstvo i Ured za demografiju predstavili su najnovije aktivnosti u sklopu mjera demografske i zdravstvene politike. Riječ je o novom opsežnom priručniku za dojenje koji potpisuju stručnjaci, a otvoreno je i savjetovalište za planiranje obitelji. Grad Zagreb godišnje ulaže oko 900 milijuna kuna za različite mjere natalitetne politike. Potpora za novorođenčad, subvencija cijene dječjih vrtića,
kupnja školskih knjiga, sufinanciranje prehrane produženog boravka u osnovnim školama, stipendiranje učenika, studenata, pomoći za roditelja, odgojitelja. Da bi postali jedini grad u Hrvatskoj koji ima pozitivan prirodni prirast, trebalo je 11 godina promišljene politike, istaknuo je gradonačelnik. Pozivam resorno ministarstvo ili ministarstva i premijera da što prije primjene model grada Zagreba. Ne treba izmišljati toplu vodu. Sve imamo. Samo treba naći peneze. Kao jedan od rezultata pronatalitetnih mjera je novo savjetovalište za obitelj koje će na adresi Križanska 4 biti otvoreno svakog ponedjeljka i srijede od 16 do 18 sati. Vjerujemo da ćemo ovim projektom doprinijeti unapređenju kvalitete života naših sugrađana te unapređenju dostupnosti zdravstvenih usluga na jednom mjestu bez uputnice. Predstavljen je i novi priručnik za dojenje koji na 60 stranica odgovara na sve moguće izazove s kojima se majka može susresti. U prvom dijelu savjetnica za dojenje Irena Gracin govori o temeljnim stvarima koje treba znati o dojenju. U drugom dijelu se posvetila temi kad se jave određeni problemi, kad je potrebno izdanje i tako dalje. Prema posljednjim podacima u Hrvatskoj oko 70% majki isključivo doji svoju djecu do drugog mjeseca života. U razdoblju od trećeg do petog mjeseca života taj postotak pada na 58%, a nakon navršenih 6 mjeseci života isključivo dojenje prisutno je kod 19% dojenčadi. Isplati se putovati s Autoprometom Sisak. Naime, ta je tvrtka zajedno s gradonačelnicom Siska 10 milijuntom putniku uručila 1000 kuna. Slijedi priča. Grad Sisak u suradnji s autobusnim kolodvorom i Autoprometom Sisak svake godine nagrađuje milijuntog putnika. Od lipnja 2013. pa do 14. svibnja 2019. skupilo se njih čak 10 milijuna. Gradonačelnica koja je 10 milijuntom putniku uručila 1000 kuna naglasila je da je ponosna na tvrtku Autopromet. Ono što je meni posebno drago je što su i radnici nikada nisu bili zadovoljni i nikada nisu bili sretni. I evo, veselim se novim informacijama koje će nam direktor Darko Majić podijeliti o tome kada novi autobusi stižu. Veselimo se i imamo već velike planove za njih i nastojat ćemo opravdati povjerenje koje smo Sišćankama i Sišćanima dali ovih godina da će se Autopromet nastaviti razvijati i rasti na ponos svih nas. A novi autobusi bi u Sisak trebali stići već krajem idućeg tjedna. Oni su u visokoj fazi dovršenosti, video nadzor se trenutno građuje, postave se naljepnice, izvršimo još određene stvari koje trebamo homologacije napraviti, a krajem idućeg tjedna prvi autobus u Sisku. Svi autobusi će imati displeje, to nam je sad standard, imat će video nadzore, ovi koji voze u gradu imat će automatske mjenjače, tako da bi olakšali vožnju vozačima. Ali kako bi putnici imali što ugodniju vožnju, naglasio je gospodin Majić, te istaknuo kako je izuzetno ponosan što tvrtka nije imala niti jednog ozlijeđenog ili smrtno stradalog putnika do sada i što su od neispravnih ulaganjem došli do novih autobusa. Gospodin Majić ekskluzivno je obznanio kako je Autopromet 2018. godinu završio za skoro pola milijuna kuna dobiti, te kako se planiraju javljati na natječaje i projekte Ministarstva prometa. U tijeku su završne pripreme za početak već četvrte kupališne sezone na bazenima u Velikom Grđevcu. Kako bi kupači i posjetitelji tog sportsko-rekreacijskog centra, kao i svake godine, mogli uživati u potpunom doživljaju. Općina Veliki Grđevac uložila je znatna sredstva u obnovu objekata i popratne infrastrukture. Općina Veliki Grđevac posljednjih mjeseci intenzivno radi na obnovi i uređenju bazena i popratnih objekata u sportsko-rekreacijskom centru. Novu sezonu tako će dočekati spremni i bazeni se mogu otvoriti čim to vremenske prilike dopuste. Nemoguće je odraditi priču da se u jednom trenutku kaže gle, mi smo sad to napravili i to je to. Znači, to je takva dosta složen objekat koji ima puno i tehničkih i građevinskih i svakih drugih materijala, zahtjeva, tako da mi svake godine, znači dio sredstava koje prikupimo prodajom ulaznica, ajde tako kažemo, i uložimo ponovo u opremanje
popravak, dogradnju. Očekuje se kako će kupališna sezona početi već krajem ovog mjeseca, dodao je načelnik Dautanac. Ovo nam je četvrta sezona. U prosjeku možemo reći da je negdje oko 25.000 posjetitelja našla zadovoljstvo na našim bazenima, zahvaljujući i toploj vodi koja se grije pomoću solarnih sustava, čistom, novom, finom dočeku sa zaposlenicima koji su pripremljeni da budu baš takvi, da vode brigu o svim našim posjetiteljima. A kao i svake godine, tako će i ove dio mještana Velikog Grđevca naći posao upravo u sportsko-rekreacijskom centru. Koje smo rasporedili, znači koji će raditi od 15.5. do kraja 9. mjeseca. Uz to, znači, na ugostiteljskom objektu koji smo iznajmili, posao će još naći dodatno četiri osobe. Znači, kad gledamo, 12 ljudi će ovdje naći posao sa, evo, kod kuće možemo reći, sa zadovoljstvom, će raditi u tako jednom objektu koji je moderan, koji je novi. Nadaju se općinski čelnici kako će i ova sezona proći uspješno kao i prethodne. A plan je uskoro krenuti u osmišljavanje novih sadržaja i gradnju nove infrastrukture. Sve kako bi se zadržala reputacija jednog od najboljih takvih sadržaja na području Bjelovarsko-Bilogorske županije. Pravo doba, sajam zrele generacije i cijele obitelji, održat će se od 16. do 18. svibnja na Zagrebačkom velesajmu. Ovo je već peti takav sajam, a organizira se s ciljem podizanja društvene svijesti o važnosti promicanja zdravog i aktivnog starenja. Na sajmu će usluge i proizvode prezentirati 85 izlagača iz 10 različitih zemalja. Posjetitelje Zagrebačkog velesajma ovog vikenda očekuje prava poslastica, pogotovo ukoliko se radi o starijim stanovnicima. Naime, na velesajmu se ovog vikenda održava sajam Pravo doba, specijalizirana manifestacija kojoj je cilj podizanje društvene svijesti o važnosti promicanja zdravog i aktivnog starenja. Što se sve nudi na ovogodišnjem sajmu, saznali smo od direktorice Zagrebačkog velesajma. Mi smo pripremili gotovo cijeli mali besplatni sistematski pregled koji našim sugrađanima možda nekad nije niti dostupan. Evo, ovog puta uz potporu grada Zagreba zaista je pripremljeno sve sa našim partnerima. Još je jedna mala inovacija ove godine, imamo stomatološki mobilni kombi koji će također biti na raspolaganju svim našim sugrađanima. Tomšić navodi kako je ovaj sajam najveseliji od svih u godini, te kako bi posebno pozvala posjetitelje da se okušaju u nordijskom hodanju od Bundeka pa do velesajma koje je predviđeno na sam dan otvaranja. Najavi ovog sajma prisustvovao je i gradonačelnik koji je zahvalio Zagrebačkom velesajmu na organizaciji uz pohvalu da je peta godina održavanja sajma velik uspjeh, a predložio je i novi naziv sajma – Zrelo doba. Ja znam šta znači zrelo doba jer ja sam u tom dobu. Ja nisam u najmudrijoj generaciji, još stignem do te najmudrije generacije. Ako Bog da, ali u zrelo doba jesam. Prema tome hvala vam što ste upriličili ovo i zbog mene peti put. Mogli ste i mene gore negdje staviti, ja sam u tom zrelom doba sada. Gradonačelnik je također poručio da nikad nije kasno da se živi zrelo i zdravo, te kako nikad nije kasno da se ljubi zdravstvo. Ljubili zdravstvo ili ne, znali što to znači ili ne, odlazak na sajam, nikad nijedna odmet, ulaz je u skladu s primanjima hrvatskih umirovljenika, besplatan. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri.